investicija koja je bolnici bila neophodno potrebna. Radovi su počeli 2010. i evo ove godine nema razloga, odnosno da za 2-3 mjeseca vjerojatno bude u funkciji. I građevinski radovi, a onda i oprema. Ministarstvo zdravstva preko županije i ukupna investicija 7 milijuna kuna, jer osim građevinskih radova treba dio i opreme koja će vjerojatno ravnatelj reći. Pa ovo je novi poliklinički sadržaj, dakle specijalističke i dijagnostičke ordinacije sa najsuvremenijom opremom, od koje jedan dio već posjedujemo u staroj poliklinici, a drugi dio će biti nabavljen u sklopu ove investicije. Građevinski radovi su pri kraju, jedan dio opreme je već nabavljen, ostalo je još nabaviti namještaj i manji dio planirane opreme. Financira se sredstvima državnog proračuna i Svjetske banke u iznosu od 290 tisuća kuna za izgradnju i 2 milijuna i... Ajde, ispočetak. Financira se sredstvima državnog proračuna i Svjetske banke u iznosu od 2 milijuna i 920 tisuća kuna za dogradnju 4 učionice i zbornice, prostor 400 metara kvadratnih i predviđeno je opremanje u iznosu od 560 tisuća kuna, dakle opremanje novih prostora. S time bi vjerovatno zadovoljili potrebe ekonomske škole u Požegi, koja obrazuje dakle u 19 razrednih odjela i koja je imala evidentan problem prostora. Evo, ekonomska škola već gotovo 20 godina muči problem prostora. Evo, i vi ste kao medijina zaista često dolazili u školu i vidjeli ste u kakvim uvjetima radimo i živimo. Gospodin dožupan i sam je rekao da na nekih 600 kvadrata je gotovo 600 učenika u 19 razrednih odjela. Dakle, evo, 20 godina radimo zaista u otežanim uvjetima, radimo u dvije smjene, radimo subotom, svaka subota nam je radna, a sve one neke stvari kao što je dodatna, dopunska, izvan nastavne aktivnosti, to je sve u jutarnjim satima ili u kasnim večernjim satima. Tako da kažem, ovih 400 kvadrata nama će zaista puno pomoći. Neće to biti nešto spektakularno da se ne misli da ćemo ići u jednoj smjeni ili nećemo raditi subotom, i dalje će to sve biti ovako organizirano, no međutim bit će puno lakše, puno kvalitetnije i puno bolje.